nema ljepše vjere od hrišćanske. Obrezanje Gospodnje. Četrnaestog januara praznujemo obrezanje po tijelu Gospoda i Boga i Spasitelja našega Isusa Hrista. Riječ na obrezanje Gospodnje. Osmog dana po svom rođenju, Gospod naš Isus Hristos blagovolio je da bude obrezan, da bi ispunio zakon. Ne dođoh, reče, da ukinem zakon, nego da ispunim. On bješe pokoran zakonu, da bi oslobodio one što su dužni i obavezni zakonu. Kao što kaže apostol, posla Bog sina svog, koji bi pod zakonom, da iskupi one koji su pod zakonom. To bi da pokaže kako je uzeo na sebe istinito tijelo i da zapuši usta jereticima koji govore da Hristos tobož nije uzeo na sebe istinito tijelo ljudsko, nego se prividno rodio. Bi obrezan, dakle, da učini očiglednom svoju čovječansku prirodu, jer da se nije obukao u naše tijelo, kako bi se onda moglo obrezati priviđenje. Sveti Efrem Sirin kaže, ako on ne bješe tijelo, koga onda Josif obreza? No pošto uistinu bješe tijelo, on bi i obrezan kao čovjek i prava krv poteče novorođenčetu kao sinu čovječijemu i boljaše ga i plakaše od bola, kao što i dolikovaše prirodi ljudskoj. Još i zato bi obrezan po tijelu da nam ustanovi duhovno obrezanje, jer pošto završi stari zakon koji je po tijelu, on zače novi, duhovni. I kao što stari tjelesni čovjek obrezivaše čulno tijelo, tako je duhovni čovjek novi, dužan da obrezuje duhovne strasti, jarost, gnjev, zavist, gordost, nečistotu i druge grijehe i grijehovne želje. U osmi pak dan bi Gospod Isus obrezan, preslikujući nam budući život, koji učitelji crkve obično nazivaju osmim danom ili vijekom. Tako pisac današnjega kanona, Sveti Stefan, govori u 4. pjesmi. Neprekidni život budućega 8. vijeka izobražava Gospod, radi koga bi obrezan po tijelu. No i Sveti Grigorije Niski zbori ovo. U 8. dan bi po zakonu obrezan, označavajući budući 8. vijek. Treba i ovo znati. U Starom Zavjetu je ustanovljeno obrezanje za oznaku krštenja i očišćenja praroditeljskoga grijeha, iako se ovaj grijeh u stvari ne očišćavaš obrezanjem, sve do Hristovog dobrovoljnog prolivanja krvi za nas i stradanja. Obrezanje je bilo samo praobraz istinskog očišćenja, a ne samo istinsko očišćenje, koje Gospod naš izvrši, uzevši grijeh i prikovavši ga na krst, a mjesto starozavjetnog obrazovanja ustanovivši krštenjem i vodom i duhom. I bješe tada obrezanje kao neka kazna za prvobitni grijeh i kao znak njegov, jer je obrezivano novorođenče po riječima Davida, začeto u bezakonjima i u grijesima rodi ga mati njegova, i od obrezanja ostajaše ožiljak na tijelu djetinjem. A Gospod naš bješe bezgrešan, jer se u svemu upodobi nama osim u grijehu. Kao što ona bakarna zmija koju Mojsije načini u pustinji bješe zmija po izgledu, ali bez zmijinog otrova,
Tako i Hristos bješe istiniti čovjek, ali bez čovječanskog grijeha, i nadprirodno se rodi od bezgrešne i bezmužne majke, i ne bješe potrebno njemu kao bezgrešnome i kao samome zakonodavcu da pretrpi zakonom propisano obrezanje one grehovne rane, ali pošto je bio došao da uzme na sebe grijehe cijeloga svijeta i kao što kaže apostol, onaj koji ne znađaše grijeha, nas radi učini se grijehom. On dakle, iako bezgrešan, trpi obrezanje kao grešnik i Gospod naš je pokazao veće smirenje u obrezanju nego u rođenju svome, jer u rođenju on uze na sebe samo obličje čovjeka. Apostol kaže, postavši kao i drugi ljudi, on se na oči nađe kao čovjek. U obrezanju pak on uze na sebe obličje grešnika, kao grešnik podnoseći ranu za grijeh određenu. I ono radi čega nije bio odgovoran, on radi toga kao krivac stradaše, kao s Davidom govoreći, što nije sam otimao, tada vraćah, grijeha nemam, a za grijeh primam bolove obrezanja. Blagovolio je Gospod primiti obrezanje, počinjući na taj način stradati za nas, iscrčući iz one čaše koju je imao popiti do dna, kada je na krstu rekao, svrši se. Proliva kaplje krvi iz jednog dijela tijela, dok najzad krv iz cijelog tijela nije potocima potekla. Kao dojče počinje da strada i uči se stradanju, da bi, kad bude zreo čovjek, lako podnio najteže patnje, jer se izmlada treba navikavati na junačke podvige. Život ljudski prepun je trudova kao dan kome je jutro rođenje, a večer kraj. Od jutra dakle, od pelena, bogočovjek Hristos izlazi na dijelo svoje, na trudove, u trudovima i od mladosti, i na poslu svome do onoga večera, kada će sunce pomračiti i tama biti po svoj zemlji do časa 9. Reći će Jevrejima, Otac moj dosada dijela i ja dijelam, a šta Gospod naš dijela? Naše spasenje sadjela usred zemlje, a da bi to potpuno izvršio, on se od jutra mladosti svoje prihvata dijela, počinjući da podnosi tjelesne bolove, ujedno i duševno pateći za nas kao za djecu svoju, dok se ne uobliči u nama sam on Hristos. Od jutra počinje krvlju svojom da sije, da bi uveče sabrao divni plod našeg iskupljenja. Pri obrezanju božanskom novorođenčetu nadjenuše ime Isus, koje s neba bješe donio arhanđeo Gavril u ono vrijeme kada prečistoj djevi Mariji objavi blagovijest o začeću, prije no što se zače u utrobi, to jest prije no što presveta djeva pristade na riječi blagovjesnikove, prije no što reče, evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. I pri ovim njenim riječima slovo Božije odmah postade tijelo, uselivši se u prečistu i presvetu utrobu njenu. To dakle presveto ime Isus, koje anđeo nadjenu prije začeća, bi pri obrezanju dato Hristu Gospodu, čime bi objavljeno spasenje naše. Jer Isus znači spasenje, kao što je protumačio isti anđeo kada se u snu javio Josifu i rekao mu,